Svećenika blaženog Leopolda Mandića, uresio veliki milosrđen prema grešnicima i potaknuo da gorivo promiče jedinstvo kršćana. Po njegovu zagovoru obnovi nam duh. Slava tebi, Gospodine! U ono vrijeme reče Isus, ja sam pastir dobri. Sebe i misliti pozitivno. Ne možemo podići sebe hvatajući se za kosu. Niti možemo preskočiti svoju sjenu. Potrebno je da nas neko drugi prihvati. Potrebno je da nas u svojoj milosrdnoj ljubavi zagrli onaj koji je osjećao i u svom rodnom gradu. Čitav život je žarko molio i svoj apostolat posvetio Kristovoj želji. Svjetlo svjetla pravoga Boga od pravoga Boga. Rođena, nestvorena, istobitna srce, po kome je sve stvoreno, suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja, i u duha svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od oca i sina, koji se srcem i sinom stupača častiti zajedno s vami, koji je govorio po proroci. Darova, kruha i vina za svetu misu, u procesiji će biti donijeta i nova slika svetog Leopolda koja je rađena za ovu svečanu prigodu i koja će ukrašavati Kotorsku katedralu, zatim svijeća. Oh,
odlučimo svoje srca i svoje umove za susret s Bogom u ovom bdjenju pred mučima svetog Leopolda Bogdana Mandića. Poslušajmo stoga ono što nam naš svetac na početku ima poručiti. Razabirem da je dosta tvrd i težak križ koji pritišće sada vaša ramena. Ja se ne usuđujem iznositi vam razloge da budete strpljivi. I ja dobro znam kako je lako druge poticati na strpljivost, a kako je onda teško držati se savjeta i poticaja. Samo jednu stvar mogu vam reći sasvim otvoreno, bez sjene oklijevanja. To je riječ beskrajnog ohrabrenja, izgovorena ispaćenom čovječanstvu. Krist, otkupitelj, on koji obnavlja palo čovječanstvo zbog grijeha prvoga čovjeka, rekao je: dođite k meni i ja ću vas okrijepiti. Danas, kad se sveti Leopold vratio on kraj mora, dopustimo mu da nam izreče ono što mu je bilo najviše na srcu, a to su ljubav prema blaženoj djevici Mariji, sakramentu svete ispovjedi i jedinstvu kršćana. Thank you.
svežete na zemlji, bit će svezano na nebu. I što god odriješite na zemlji, bit će odriješeno na nebu. Nadalje, kažem vam, ako dvojica od vas na zemlji jednodušno zaištu što mu drago, dat će im Otac moj, koji je na nebesima. Jer gdje su dvojica ili trojica sabrana u moje ime, tu sam i ja među njima. Svetac ispovjedi, sveti Leopold, bio je duboko uvjeren da će njegovo djelo biti stvarno uspješno, jednostavno zbog razloga što je sve izvršavao iz poslušnosti. Razumijevao je da pred Bogom nijedan dobar čin učinjen po svojoj volji nema toliku vrijednost kao čin posluha izvršen iz ljubavi prema Bogu. Tom predanju potiče nas i kada piše. Potičem vas da u svojim teškim oskudicama i naporima upravite molitvu, jedan uzdah Isusu Otkupitelju, njegovom božanskom srcu. Ono božansko srce koje je u smrtnom času htjelo živjeti patničkim životom, utješit će i vas i brinut će se za vas. Savjetuje vam da često, kad god budete mogli, pristupite svetoj pričesti i svetoj ispovjedi. Govorim duši usret i za vas se pobrinuti. Thank you.
Isusov nasljedovatelj, sveti Leopold Bogdan Mandić, iskusio je očevu ljubav i bio je čovjek za druge i prijatelj ljudi. Svojim je životom i svoj život i djelovanje posvetio apostolatu jedinstva kršćana. S pouzdanjem u njegov zagovor pomolimo se nebeskom Ocu, izvoru našeg mira i pomirenja. Recimo zajedno, Gospodine, usliši nas. Gospodine, usliši nas. Svemogući Bože, tvoj sluga sveti Leopold Bogdan Mandić bio je gorostas svih kršćana u samo jednom ovčinjaku pod jednim pastirom. Daj da budemo strpljivi i ustrajni graditelji jedinstva, posebno na našem prostoru, molimo te. Sve mogući Bože, iznesimo u tišini njegovu zagovoru sve svoje razdeljenosti i podijeljenosti na raznim životnim područjima.